stroj za zaključavanje vijaka sa LED svjetlosnom pločom, robot za sastavljanje LED svjetiljki. Električni odvijač sa servomotorom visoke učinkovitosti zaključavanja. Prilagođeno tijelo s cilindrom za držanje proizvoda stabilnim za zaključavanje. Pužni ulagač velikog kapaciteta, uštedite vrijeme punjenja vijaka. Dobar učinak zaključavanja na otvorima zavike blizu ugla. Bez dodatnog posla, radnik treba samo odabrati i postaviti proizvod. Jedna osoba, jedan stroj mogu dovršiti jedan proizvodni proces, štedeći troškove.